Redovna diskusija, narodni poslanik, gospodin Nebojša Vukanović. Izvolite. Govorit ću u ime kluba. Evo, Miladin je tu da potvrdi. Dakle, gospodine Petković, vi ste pravnik. I na početku ću reći kako, kad je sudile, tako im Bog pomogao. I kako radile. Najveće zlo u ovome društvu. I najodgovorniji za sve ovo što nam se događa, za sve opštu anarhiju, bezvlašće, raspad sistema, društva, izoitoperenost, bujanje kriminala i korupcije. Nije niko odgovoran drugi. Do korumpirane kadije preplaćene, to je posljednji šljam i smeće u ovome društvu. Častnim pojedincima, kakvih ima. Ima sigurno poštenih sudija i poštenih tužilaca koji časno i u teškim uslovima rade svoj posao. Ne treba generalizovati. Ali 90% kadija u ovoj državi su izdale profesiju, izdale narod koji basnoslovno plaća. Oni svojim sramnim odlukama, presudama, držanjem predmeta u ladicama i na druge načine pokušavaju dati privid legitimiteta pljački ove države, razaranju sistema i uništavanju države i društva. Pod punom moralnom i materijalnom odgovornošću tvrdim i spreman sa sve što imam staviti na kocku da su oni najveće zlo i rak rana ovoga društva. Pravosudni sistem koji su stvorili stranci, koji su uz kadije po drugom poredu najveće zlo u ovoj državi. Nikad ovdje ne bi bilo rata, ne bi bilo sukoba, da nije bilo stranaca. I danas ne bi ovo zlo bilo na vlasti da nije stranaca, koji ne žele da izmjene zakon i da izborna volja, da bar budu legitimni izbori brojanja ako ništa drugo. I koji vam daju pare u krizi i crnoj koaliciji SNSD, SDA, HDZ i koji danas povlače poteze koji idu vama na ruku. Gospodine ministre nepravde, vas lično ne želim da vrijeđam, niti želim bilo koga da vrijeđam. Nemojte se na taj način obraćati ministru. Evo, govorim s uvažavanjem, ministre Kasipoviću. Evo, dakle, neću njega, vi ste tu, vi niste pravnik i vi ste ponajmanje odgovor jeste da ste ministar pravde, ali ja znam kakve su vaše mogućnosti i znam koji je odgovor za sve ovo što se događa. Ali lično svjedočim na stvari koje sam prošao kroz pravosudni sistem ove zemlje čuda, mogao bih, vjerujte mi, napisati knjigu koja bi mogla ući u anale bestsellera. Šta sam proživio i doživio u pravosudnom sistemu Republike Srpske? Pokoj mu duši. Umro je nedavno Veselik, samo jedan dan kad je platio, i žao mi je tog veselog čovjeka koji je bio predmet, pokoj mu duši, o mrtvima sve najbolje, ali najpokojniji Papović je umro jedan dan nakon što je platio da ne ide u zatvor. Rato je to čovjeka pogodilo i medijski pritisak. Meni je tog čovjeka i ranije bilo žao, pokoj mu duši. On je tu bio jedna paradigma, ali gospodine Kasipoviću, to se dogodilo prije 4,5 godine i do dan danas niko nije pravosnažno osuđen osim nekolicine vozača. Imate u vladi ministra Đokića, koji je bio klijent, koji je donosio falsifikovane račune. Nikad nije pozvan na informativni razgovor. Većina slučajeva je zastarjela. Policija u Austriji, gospodine Kasipoviću, je po krivičnoj prijavi koju sam podnio protiv Zorana Pologoša, izvršnog direktora Elektroheregovine, saslušala svjedoke njegove izborne krađe koji su u Austriji potvrdili policiji da nisu bili kod nas i da mu nisu dali punomoć, da je glasao i da su ga upozorili. Imate grafologe koji su vještačili. On je dan danas direktor. Meni je, evo, najbolji primjer kako funkcioniše pravosuđe. A ja neću ni da ga branim ni da kudim. Garantujem, a neko ustane da kaže. I za ovih sad svi mediji pišu o tome kako neće Kostadin, ne daju mu da otkupi. Znate ko stoji za te presude? Zoran Stevanović, gradonačelnik Zvornika. On je bog i batina tamo. On kaže, ovoga sudi, ovoga nemoj. Ovo je 4 miliona, ovoga amnestiraj. Sve drži pod svojom šapom. I on sad je donio presudu i ne da da on otkupi zato što se trve na lokalnom nivou. I to su te, kako bi se mogle nazvati, nevolje u raju koje postoje u vladajućoj koaliciji između razjedinitelja i SNSD-a. Po dubini. I Zeljkoviću ste tako slomili glavu i da ne nabrajam dalje. Pa ste ga stavili sad u civilnu zaštitu savjetnika. I zdravstva u civilnu zaštitu, nebitno. Nikad Kostadin Vasić ne bi bio osuđen i sad bi mu se, kad bi bio osuđen, omogućilo da to otkupi. Da je dobio mig političara koji kontrolišu pravosuđe. Ali oni hoće da pošalju poruku, budi dobar i miran. Vidiš kako ćeš proći, sad ćemo te smijeniti jer ćeš ići u zatvor, neš otkupiti kaznu ako nam odbijaš poslušnost. Jedan od primjera, malih, bezazlenih, koliko je pravosuđe u rukama krupnih političara i mafije. Gospodine Kasipoviću, pročitat ću vam samo jednu rečenicu iz teksta. Nikad nikog nisam tužio, a i kad sam dobio na sudu RTRS, zato što javni servis, prije 2 godine, dobio sam nekih bijednih 1000 maraka, ja sebe branim, nemam advokata, nije bilo sudskih troškova. Nisam želio naplatiti tu 1000 maraka da ne bi rekli da sam ja njih tužio zbog para. Ne. Samo sam ih tužio da bi rekao ne možete mi crtati metu na čelo. Vi ste javni servis. Privatni mediji mogu da pišu šta hoće. Ali javni servis mora biti javni servis svih građana, poštovati određene standarde. Tekst se zove najveći neprijatelj Republike Srpske. Naslovni tekst na javnom servisu dana 4.2.2019. sa slikom iz moje porodične kuće gdje smo bili u sklopu nekog sastanka tadašnjih lokalnih izbora. I slušajte samo rečenicu gospodine Kasipoviću, koja je predmet tužbe jedna samo. Odavno javnosti pozna najveći neprijatelj Republike Srpske Nebojša Vukanović. Odavno javnosti poznato da mnogi žele uništiti Republiku Srpsku, ali također mnogima nije poznato da se na čelu te bande koja svim silama pokuša urušiti Republiku Srpsku i njene institucije, stoji jedan razbojnik, mali, kako neko skoro napisa, kratki vic, potrkuša Nebojša Vukanović, politička prostitutka, greškom narodni poslanik, veliki lažov i manipulator. Dakle, ja sam razbojnik na čelu bande, neprijatelj Republike Srpske, politička prostitutka, nikad nisam bio ni jednoj stranci. I slušajte šta se dešava, gospodine Kasipoviću. Kad gubim svaki spor, tužim i govorim, ako ja gubim spor, kažem da ste vi, gospodine Kasipoviću, hipotetički, korumpirani. Vi kažete, ja nisam osuđivan, to je laž i ja treba da platim 3-4 hiljade. Pa do 7-8. Grigor Jedurić gleda Ligu šampiona, od mene uzeo 18 hiljada. More Boga mi, sva finala i onaj Copa Libertadores i u Africi, sve može otići od ti para koje sam mu ja dao. I šta se dešava? Svaki put, kao legalista, gospodine Kasipoviću, na višim sudovima angažujem advokata, idem na Vrhovni sud i on nikad ne razmatra moje žalbe, a onda idem na Ustavni sud. I rekao sam vam kako postoji jedna pravna, kod vas vi to znate, propust. Ako idete na Ustavni sud direktno posle okružnog suda, oni kažu niste išli na Vrhovni sud. Vi idete na Vrhovni sud, oni kažu mi ne razmatramo smo 30 hiljada. Onda idete na Ustavni, kažu nije Vrhovni sud odlučivo istekom mjesec dana. Tako su me 3-4 predmeta propala, dok nisam istovremeno počeo slati Vrhovnom i Ustavnom. I svaki put, moram i tako nazvati, zločinci i kriminalci iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, na čelu s Mato Tadićem, su odbijali moju apelaciju. Poslednji put, gospodine Kasipoviću, ja sam objavio istinitu činjenicu da je pravoslavni sveštenik služio pomen ustašama na ostrvu Daksa. I to je činjenica. Moje mišljenje je da to vrijeđa žrtve. A zamislite, Ustavni sud odbija apelaciju i kaže da sam pogrešno tumačio istinite činjenice. Jer to ne vrijeđa žrtve, već vodi pomirenju Srba i Hrvata i smanjenju tenzija u regionu. Dakle, meni se sudi za mišljenje, što je suprotno zakonu. I ja moram da platim tom svešteniku 8.700 maraka. I platio. I RTRS ulaže apelaciju zbog ovoga teksta u kome se nazva najveći neprijatelj Republike Srpske, razbojnikom na čelu bande, političkom prostitutkom. I Ustavni sud prihvata apelaciju. I pročitaću vam šta kaže Ustavni sud, vrlo je zanimljivo, kratko ću. Ustavni sud kaže da su to rasprave koje donose od javnog interesa. Kaže, javni medij je apelant RTRS i može se prihvatiti da je njegova uloga ključna i da ima moralnu dužnost da upozori javnost na neprihvatljive i devijantno ponašanje, neprihvatljive osobine tužioca kao političara. Dakle, ja sam devijantan, to Ustavni sud kaže. I onda kaže sljedeće, gospodine Kasipoviću, najveći neprijatelj Ustavni sud smatra da je Okružni sud u presudi naveo samo jednu naslov, jednu rečenicu koja kaže najveći neprijatelj Republike Srpske da se nalazi na čelu bande koja svim silama urušava Republiku Srpsku. Ustavni sud smatra i praksa da treba cijeniti tekst u cijelosti, a ne samo neke njegove detalje. Slušajte ovu rečenicu. Imajući u vidu naslov spornog teksta, najveći neprijatelj Republike Srpske, sa spornom rečenicom kao i označavanje tužioca pogrdnim imenima, da je politička prostitutka, strani plaćenik, izdajnik, veliki lažov i manipulator. Ustavni sud smatra da se radi o metaforama kojima je nastao apelant da ukaže na devijantno ponašanje tužioca kao političara i njegovog eventualnog negativnog uticaja na funkcionisanje struktura javne vlasti. Dakle, ja kažem istinu, služio pomen ustašama. Oni kaže, pogrešno tumačiš. Oni me nazovu neprijateljem, razbojnikom, stave mi metu na čelo. I Ustavni sud kaže metafora. Bogom vam se kunem, sad vam javno kaže sud je iz Ustavnog suda. Za 10 godina, za 15, za 20. Kad tad ću Matu Tadiću i ostalim ustašama iz suda, to je metafora, stanut nogom za vrat. Jer su oni najveće zlo ove države. Nije meni problem da plati to, gospodine Kasipoviću. Gospodine Vukanoviću, ne možete se na taj način odnositi, molim vas. Čime se ne mogu odnositi? Birajte riječi. Biram riječi, to je metafora, gospodine Petkoviću. Oni kažu da su to metafore. Ako ja kažem Matu Tadiću da je ustaša i da je zločinac, to je metafora. Nek me tuži. Bogom mu se kunem, sad mu javno kažem. Nikad nisam fizički nikog i to nema veze sa fizičkom prijetnjom. Ali ću ga raspakovat. Sve njegov dosije, udbaški i Mio Draga Simovića iz UDB i njegov ministar prije rata. Sve ću ih raspakovat dosije, ilustraciju, da vide ko je bio. Prezirat će ih rodbina. Za svoj zlo koji su radili. To je moje pravo. Gospodine Vukanoviću, niko nema pravo da nama gazi ljudsko dostojanstvo i da donosi ovakve presude, gospodine Petkoviću. Ovo je nezabilježen skandal. Sudije, sude i nemojte na taj način... Oni su zločinci, kadije, nemojte ih tako zvati. To je smeće. Ja vama stavim metu na čelo i kažem da ste strani plaćenik i izdajnik. Da vas neko prebije na ulici. I onda ja kažem, a ja se šalio, to je bila metafora. Metafora je Potemkinova sela, to je jedna metafora. A nije metafora staviti meni metu na lice, prozivati mi porodicu, objavljivati slike iz moje kuće. Sram ih bilo. Zločinci i ustaše. I oni su sad donijeli presudu koji ide vama da vas spasu iz Ustavnog suda. Svaki sud je politički. I ovo je sramota šta rade. Nije meni do para. Rekao sam vam, gospodine Kasipoviću, dobio sam ih i nisam želio naplatiti. Niti sam to objavljivao. Već da im pošaljem poruku i otad je prestala da ne mogu mi stavljati metu na čelo. I ja sad treba da im platim 3000 maraka sudskih troškova zato što su me izvrijeđali i rekli da sam ja razbojnik na čelu bande. I mi kažemo, i sad će Bošnjaci reći treba poštovati odluke Ustavnog suda. I nek Bošnjaci i Hrvati znaju, najveći neprijatelj ove države je Ustavni sud ovakav kakav jeste. U kome sjede bitange, ološi, kriminalci. Najveće smeće iz ovoga društva. Svaki godinu dana je dvije, gospodine. Izričem vam opomenu zbog korištenja uvredljivih riječi, psovki, uvreda. Ne možete na takav način se obraćati. Kako vi, gospodine Petkoviću, da nazovete neko ko radi ovakve stvari? Jesu li donijeli 10 političkih odluka? Pustite mene na stranu. Jesu li oni svaki put podigli tenziju o državi koliko puta od 25 godina? Je li moguće da će Ognjena Tadića, političara, poslati u sud? Evo da sam principijelna, gospodine Petkoviću. Vrlo principijelno. Ja smatram, a bila je s nama u klubu, ni profesorica Marković ne može Ustavni sud. Bila si u politici poslanik, ne možeš biti političar i sudija Ustavnog suda. Per principio, pravedno, odličan si profesor, budi profesor, ali ne možeš biti političar kao mi sad Ćeman, Krstan Simić ili sad Ognjen Tadić. A onda preko noći skinuto dijelo poslanika ili ministra obući od togu i reći ja sam nepristrasni sudija. Nisi. I zato nam se sve ovo događa. Zamislite metafora. Kakvi su to dvostruki aršini? Dokada me gaze, sutra ima suđenje. Zamislite tekst, gospodine Kasipoviću. Ja kažem, Nešić će napraviti vlast posle izbora, on je trojanski konj, u martu. Bili 27.5. pripremno ročište, već 2 suđenja zakazana. U roku od 3 mjeseca zakazano glavno ročište od objavljivanja teksta, kao na traci. 13 puta me tuži Nešić. I svaki će od tih sporova da dobije. Zato što sam napisao da će ući u vlast, a on kaže u programu postoji mogućnost opcija da budemo i sa SNS deo vlast. Kakvi su to sudovi koji meni sude kao na traci? A po slučaju Papović traje 10 godina, Elektroheregovinija 12, ali Vukana da on mene, šta je cilj? Pripremno ročište 26. augusta, u Srepljevu ja gubim i onda će izaći Nešić i reće evo ga Vukanović klevetnik i lažov sud presudio. I ko što sad mogu reći, na ovom konove presude gospodine Kasipović Ustavnog suda, svako u ovoj državi može da kaže da sam ja razbojnik na čelu bande strani plaćenih prostitutka i sve ostalo može da me nazove. Jer je sud rekao da sam ja to. Kako sudili i kako radili na izdeku vremena, tako vam Bog pomogao. Ali kad tad ćemo im, gospodine Petkoviću, da završi jednom rečenicom, kad tad ćemo zlu stanut nogom za vrat? Hvala.